Komunikacija je proces razmjene informacija dogovorenim sustavom znakova. To je proces razmjene poruka, verbalnih ili neverbalnih. A što se događa kad nema komunikacije? U gradskoj upravi su zadovoljni. Dali su građanima sve što žele. Pješačke putove, dječja igrališta, kilometre biciklističkih staza, desetke stalaka za bicikle, parkove, šetnice, pothodnike. Istina, no, što misle građani? Kome služi pješačka staza koja nikamo ne vodi? Ljudi su sami utrli svoj put. U gradskom središtu stanari gube svoj dio javnog prostora za kretanje ili pristup interventnih vozila. Neprikladno provedene biciklističke staze nisu po volji ni pješacima, niti biciklistima. Ovakav ulaz u mračni pothodnik ne odgovara nikome. Mnogi građani radije pretrčavaju opasnu prometnicu. Zašto nas nitko ne pita kako poboljšati naš kvart? Građani zapažaju, komentiraju, imaju pitanja i prijedloge za poboljšanja, ali njihov glas u pravilu ne dopire do gradske vlasti. No, tu su mjesni odbori. Oni bi trebali poticati i prikupljati pitanja i prijedloge građana, davati odgovore i pojašnjenja te prosljeđivati prijedloge na rješavanje kroz male komunalne akcije ili nadležnim gradskim uredima. Bez stalne komunikacije i dogovaranja ne mogu se kvalitetno rješavati lokalna pitanja i problemi. Za uspješno dogovaranje potrebni su stalna i slobodna razmjena informacija, spremnost na uvažavanje potreba drugih, prepoznavanje onoga što je zajedničko, traženje rješenja koja zadovoljavaju obje strane. Građani najbolje poznaju probleme u svom kvartu i žele sudjelovati u njihovom rješavanju. Dijalog građana i grada vodi prema uzajamnom povjerenju, ali i jačanju svijesti, zanimanja i odgovornosti građana za kvalitetu života u njihovom gradu. Grad koji želi čuti svoje građane, te kroz dijalog i suradnju tražiti najbolja rješenja, vraća osmijeh na lica svojih građana.